Predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane kolegice i kolege. Progovorit ću o jednoj temi koju su me molili pojedini radnici i oni su za sad ostat će anonimni, ali ne moraju biti, rekli su ne moraju biti anonimni, može se reći imenom i prezimenom. I s druge strane poručiti Vladi u ovom govoru da poduzme sve kako javni resursi i javni novac ne bude isključivo u funkciji bogaćenja pojedinaca, nego da bude na korist čitavom društvu. Ajmo redom. Ekonomske slobode uvijek su preduvjet političkih sloboda. Nema političkih sloboda bez ekonomskih sloboda. Moj nećak kad je napuštao ovu zemlju rekao mi je, kaže, ovdje će biti bolje onda kad ljudi budu imali posla, kad budu plaćeni za taj posao, jer onda ih oni koji sad ucjenjuju sa političkim uvjetovanim poslom neće to više moći činiti. Dakle, nije tajna da na mojoj županiji se poslovi dobivaju preko političke veze i to je jednostavno pravilo, to nije izuzetak, to je pravilo i zbog toga, dijelom i zbog toga mladi ljudi napuštaju zemlju. A kad sam spomenuo moju županiju, ovakva je situacija. Virovitičko-podravska županija ima najniže bruto plaće, prosjek je 6.566 kuna mjesečno u 2017. godini, što je za usporedbu samo 65% prosječne plaće u Zagrebu. Virovitičko-podravska županija ima drugu najvišu stopu registrirane nezaposlenosti u Hrvatskoj, 23,2%. Virovitičko-podravska županija je druga najsiromašnija županija prema dostupnim podacima s 33,44% stanovnika koji žive u siromaštvu. U 1994. prosječna neto plaća u Virovitičko-podravskoj županiji je bila 85,7% prosječne plaće neto plaće u Gradu Zagrebu, a 2017. godini prosječna neto plaća u Virovitičko-podravskoj županiji je samo 70,6% prosječne neto plaće u Gradu Zagrebu. I da poentiram zapravo što želim reći u ovom govoru. Prema podacima Državnog zavoda za statistiku u 2018. godini 51,3% osoba nije u mogućnosti priuštiti si tjedan dana godišnjeg odmora izvan kuće. U 2018. godini imamo gotovo 20 milijuna turista koji su posjetili Hrvatsku, a polovica domaćeg stanovništva si ne može priuštiti tjedan dana godišnjeg odmora. Dakle, sjećamo se one stare pjesmice tko ima novaca kupa se u moru, ako nema doma u lavoru. Međutim, sad postoji jedan drugi problem. Ovi koji nemaju novaca ne mogu se više ni kupati doma u lavoru. A znate zašto? Jer ih poduzetnik, isti onaj koji koristi javne resurse ove zemlje, konkretno ću reći, ovdje se radi o onim koji imaju ugovor sa Hrvatskim šumama, taj poduzetnik radniku daje isplatne liste u kojima on potpisuje da je koristio godišnji odmor iako ga nije koristio. I radnici iz straha da ne ostanu bez posla, pretpostavljam da su to i ljudi koji ne mogu napustiti ovu zemlju, možda su zbog starosti i nekog drugog razloga. Oni potpisuju takove isplatne liste i zapravo priznaju da su bili na godišnjem na kojem nisu bili. Drugim riječima, eto, ne mogu ni kod kuće sjesti doma ispod nekog drveta, na miru popiti piće i staviti noge u lavor, ni to ne mogu jer im je to zabranjeno. A ti isti poslodavci, a ima ih puno, ja vam tvrdim da ima puno u RH, koji glume velike poduzetnike, koji daju donacije obilne, pa onda tako čujemo da daju donaciju za krovište na crkvi, pa su onda još i veliki katolici, domoljubi. Ti isti koriste javne resurse ove zemlje za osobno bogaćenje i nitko ih ne kontrolira. Zašto, evo, kad je u području i drvna branša, zašto se ne uvjetuje ako neko ima ugovor s Hrvatskim šumama, da on može pristupiti natječaju, drugim riječima, da ima prednost ako poštuje kolektivne granske ugovore. To nitko ne kontrolira. Nitko ne kontrolira kakva su radnička prava u tim poduzećima. Svima onima koji se javljaju na javni natječaj. Vidimo sad po Slavoniji puno je objekata koji se gradi iz EU fondova, prema svjedočenju ljudi čujemo da tamo nema ni radnika više, neće nitko ni raditi više. Sve to dovodi u pitanje i privlačenje sredstava iz europskih fondova, sve to dovodi u pitanje na kraju krajeva i opći standard hrvatskih građana i na kraju krajeva i onda i političke odnose u RH, posebno na lokalnoj razini. Premještanjem i sad ureda državne uprave u županije, mi smo zapravo zacementirali stanje jer ako pogledate i prema podacima FINA-e koliko je ljudi koji rade naslonjeno na državne i javne proračune ili na proračunske korisnike, onda vidite da je to stanje zapravo zacementirano i ljudi naravno da su u velikoj mjeri ucijenjeni i svojim radnim mjestom da bi glasali za ovu ili onu političku opciju. Ova praksa bi trebala u RH prestati, a svi koji su odgovorni za ovo stanje početi raditi svoj posao, kontrolirati za čega se koristi javni novac, a radnicima omogućiti da koriste makar godišnji odmor koji im po zakonu pripada, a ne da ih se i na ovaj način ucjenjuje i na neki način ponižava. Hvala. Hvala i vama.